Dragi gledatelji, dobro večer i dobrodošli u treći element. Teorije zavjere su uvjerenja da su neki moćni, zlonamjerni pojedinci stajali iza važnih događaja i da stoje i danas, možda i za nas ovdje. Ovakve teorije se vrlo lako šire jer daju jednostavna objašnjenja za vrlo složene, teško razumljive situacije. Ta objašnjenja, čak i ako su potpuno netočna, trebaju nam, naročito u kriznim vremenima, poput ove pandemije COVID-19. I upravo zbog toga večeras govorimo o teorijama zavjere u COVID-19. Kako su one utjecale na nas, na naše razmišljanje i na naše ponašanje. Ovo se istraživalo u sklopu gongovog projekta ProFact, razotkrivanje COVID-19 dezinformacijskih narativa u Hrvatskoj. O teorijama zavjere o COVID-19 razgovaramo s profesorom doktorom Nebošom Blanošom s Fakulteta političkih znanosti Sveučilišta u Zagrebu. Dobro večer. Dobro večer. S nama izvanredna profesorica Mirjana Tonković, socijeka za psihologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Dobro večer. Dobro večer. Imamo i treću gošću, izvanredna profesorica uh, Andreja Vranić, također s istog ocijeka, istog fakulteta, istog sveučilišta. Dobro večer i tebi. Dobro večer. Nebojša, ti si koordinator istraživanja na Gongovom projektu Profact. Kako je to sve krenulo? Pa, zapravo inicijativa krenula od Gonga, odnosno od mojih bivših studenata koje sam ja informirao i predavao im nekoliko puta o teorijama Zavira koji su zapravo moja preokupacija, ne u ovome smislu masovnom, nego prije svega kao analitičara i istraživača, još od 2007. godine i na toj temi sam zapravo i doktorirao. Nakon toga je trebalo skupiti jedan tim. Ja sam se odlučio za interdisciplinarni pristup u kojem bi bili uh, razli, uh, istraživači različitog profila uh, skupili smo ga ljudi su se odazvali i uh, mi smo dobili taj projekt od europske komisije i evo sada ga zapravo polako dovršavamo a koja sva je istraživanja obuhvaća dakle uh, to je uh, to nije tipičan znanstveni projekt. Mogli bismo reći da on ima tri elementa. Ima ovaj istraživački dio za koji smo mi odgovorni, ima diseminacijski dio u kojem sudjelujemo koje vodi gong i ima isto tako obrazovni dio koji je prije svega namijenjen novinarima, studentima novinarstva i široj, širo zainteresiranoj publici. Što se tiče ovog našeg znanstvenoga dijela, on je zamišljen i tako je i realiziran kao niz sekvencijalno povezanih istraživačkih aktivnosti u kojem se ove kasnije faze naslanjaju na prethodne. Mi smo krenuli od faktografa koji je također kao hrvatski fact checker uključen u ovaj projekt i njihovog live blog u kojem oni razotkrivaju dezinformacije teorije zavjera e, konstantno skoro svaki dan da. shvatio, skoro svaki da. dan oni su ovaj, zaista, zaista vrlo marljivi po, to, po tom pitanju i, i vrlo, vrlo striktnih procedura e, i onda smo u sljedećem koraku prepustili zapravo glavnu riječ našim kolegama sa Dubrovačkog sveučilišta koji su e, izvrsni u analizi društvenih mreža. Oni su uzeli sve te informacije od profekta i nakon toga su zapravo dobili analizirajući Facebook još veći zapravo ekosustav. Eko sustav, dezinformacija. dezinformacija i teorija zavjera tražili su tamo različite objave, različite izvore, utvrdili su zapravo da postoje dvije vrste izvora širenja dezinformacija i teorija zavjera. Jedni su takozvani influenseri koji zapravo izrazito utječu na ove druge a ovi drugi, druga glavna skupina su bili takozvani super širitelji i glavna razlika je da su ovi nešto sofisticiraniji od, od ovih drugih zapravo dok ova, ova druga skupina pojednostavljuje i na neki način prerađuje te dezinformacije i različite narative i onda ih još više širi u tom, u tom eko sustavu na temelju specifično odabranog uzorka iz cijelog tog ekosustava naše kolegice Marijana Grbe, Grbeša i Milica Vučković su zatim napravile analizu sadržaja i analizu diskursa koja je pokazala da postoji cijeli jedan specifičan pandemijski jezik koji je također njima već na toj analizi, da tako kažemo, medijskog teksta se pokazalo da je on povezan značajno sa desnim populističkim diskursom te sve informacije koje smo dobili od njih mi smo ugradili u jednu veliku anketu koja je trajala nekakvih četrdesetak minuta i proveli smo je na 1400 ispitanika u Hrvatskoj na e, nacionalnom probabilističkom e, uzorku koji je bio napravljen ono što se kaže lege artis by, by the book e, i dobili smo vrlo zanimljive rezultate. Osim toga, iz tog uzorka smo također e, izvukli kontrastne skupine, dakle one ljude koji izrazito vjeruju teorijama zavjera i one koji ne vjeruju teorije zavjera i s njima smo proveli fokus grupe i na temelju tih svih informacija mi smo trenutno u pripremi eksperimenata u kojima ćemo zapravo pokušati vidjeti kako sam proces jedne strane ide da ljudi, dakle u kojem trenutku ljudi kažu aha, to je nekakva zavjera. Dakle, u kojem trenutku se događa nekakav imaginacijski skok i način na koji oni onda to percipiraju i također ćemo pokušati testirati kako različiti oblici razotkrivanja, kako se to kaže, debunkinga, Aha. mogu pomoći u jačanju otpornosti građana prema takvim dezinformacijskim narativima. Za početak bilo bi dobro da čujemo nešto i ovim rezultatima koji su već dobiveni. Andreja, ako sam dobro razumio, ti si radila povezivanje teorija zavjera i kako one utječu na naše ponašanje. Ja ne bih to svojatala, mi smo zapravo svi sve skupa radili. Čak bih još i nadopunjala nebojšu vezano uz naš projekt da još ide i ovaj dio med, radionica medijske pismenosti koje je ukratko mm -hmm. spomenuo. Ali mogu kratko reći nekako i ovim prezentacijama rezultata mene dopao taj dio. Dakle, ono što čime se taj dio za koji pitaš konkretno bavi je na koji način ili postoji ili povezanost između imanja teorija zavire, odnosno tog nekog zavireničkog mišljenja sklonosti da na taj način objašnjavamo realitet, u ovom slučaju realitet vezan uz COVID, i nekih ponašanja koja su također bila vezana uz COVID. I sada, zapravo slično, posudit ću ovaj nebojšin, nebojšinu prizmu u tri točke, ili možemo govoriti o nekakva tri dijela toga. Dakle, gledali smo što je sada, koliko su se ljudi koji imaju ili nemaju teorije zavjere cijepili, koliko oni imaju namjeru da će se cijepiti u budućnosti. Drugi dio se odnosio na njihovo um, nepoštivanje preventivnih mjera koje su bile uvođene u Hrvatskoj već na to koliko ih drže opravdanima i koliko im je onda u konačnici bilo teško ili lako živjeti sa tim mjerama, kako im, je, kako im je život općenito bio težak ili lagan. Te na posljedku bavili smo se time što su spremni poduzeti što su voljni poduzeti budu li mjere ponovno uvođene u nekom trećem, četvrtom ili petom valu. I ovako u kratkim crtama. U kratkim crtama očekivano možemo reći da kod osoba koje su češće sklonije zavjerama. Ovo što je Nebojša spomenuo, ovih dvadesetak posto u uzorku koji su bili oni sa najčešće, najviše izraženim teorijama zavjere, raznim teorijama koje smo isprobali, odnosno ispitali. Naravno, tu je bilo i najmanji udio cijepljenih, svega oko deset posto. Nasuprot tome, kod osoba koje nisu sklone, onih dvadeset posto koje nisu sklone zavjerama, tu je postotak cijepljenja bio negdje oko 60%. posto. Što se tiče same namjere, onda hoćemo li se cijepiti u budućnosti, evo sad je krenulo i do cijepljenja sa trećom odnosno četvrtom dozom za ovu omikron varijantu mm -hmm. zapravo mislim da je to negdje sredinom rujna počelo mm -hmm. i tu su sukladni rezultati. Dakle, ponovno veliki veli udio, veliki veliki udio, skoro 90% posto onih koji ne vjeruju zavjere su skloni sljedećem cijepljenju odnosno sljedećoj dozi za razliku od toga baš komplementarni puno manji mm -hmm. udio svega možda desetak posto onih koji su skloni zavjerama, razmišljaju o tome da bi se uopće cijepili ili eventualno uzeli drugu ili treću dozu. Također, pretpostavljeno, ljudima koji su skloni dakle, objašnjavati ono što nam se događalo kroz djelovanje nekih uh, zluradih elemenata ili um, ne znam, loših sila Bill ili Bill Gatesa, u krajnjoj liniji ne loših, nego nečega što lošim doživljavamo, uh, oni su uh, dakle i smatrali te mjere uh, češće neopravdanima, kažem, bilo im je puno teže, teže živjeti sa njima. To, to je meni zapravo najfantastičnija najfanta, mm -hmm. ili najfascinantnija stvar oko toga. Dakle, težina nije rezultat stvarne težine koliko je čovjeku teško, nego onoga koliko si on u glavi složio. A pa mi sad to ne možemo reći temeljem ovakvog istraživanja, ovakvog istraživačkog Evo, nacrta, da. ali vjerojatno je, odnosno svakako bi vrijedilo provjeriti na neki način smo morali razriješiti zapravo i tu nekakvu disonancu koju imamo vezano uz to da nam je teško a opet su, slažemo se s time nije bilo jednostavno ni ljudima koji nisu skloni zavjerama jel Mislim, da. objektivno je bilo teže živjeti iz razno raznih okolnosti međutim oni kao da su mogli to lakše prihvatiti jel? kao da su mogli to Lakše si nekako izracionalizirati zašto je to. Evo da, misliš da je opravdano, pa, onda da opravdano, onda ti je lakše da, onda... to podnjeti. Ako misliš da je to sve zato da bi netko zaradio ili imao toga korist, onda ti je teže to trpiti. Da, jako teško u tom sudjelo. S tim da je, da je riječ tu o svojevrsnom začaranom krugu. Zato što smo mi napravili niz analiza koje su pokazale također da ljudi koji su podprivilegirani, dakle koji su niži -ekonom. socioekonomskog statusa, koji žive u manjim mjestima, koji žive u većim obiteljima, koji su slabije obrazovani, da, da su zapravo oni skloniji ovakvim, ovakvom tipu teorija zavjera i ne samo njima, nego, nego i drugima. Pored svih ostalih elemenata, a to je Russia. Uh, znanstvena pismenost, lošija medijska pismenost, da ne govorimo isto tako o lošijoj političkoj pismenosti. Dakle, to sve se pokazalo kao, kao izrazito bitno. Je u velikoj mjeri stvar percepcije, ali je jednim dijelom, ne, ne toliko snažno, jednim dijelom je stvar to i socioekonomskog socio statusa. Mirjana, da. to je mlađa populacija u pitanju? Tila. Nešto mlađa, nisu te razlike demografske koje smo mi uočili jako velike, ali postoje, da. Kod mlađih smo utvrdili nešto veću sklonost vjerovanja u te Nisu ni shvaćali što im to predstavlja, nekakvu opasnost. Sam COVID im nije... E, moguće i zato što da. E, se pokazalo da mlađa populacija nešto Djogos, lakše se nosi da. s tom bolesti. Ne, vjerojatno je i to dio ovaj, te varijance. Neke još razlike koje su se pojavile između cijepljenih i necijepljenih? Pa da mi smo unutar uh, ove priče imali onda mogućnosti uh, istražiti postoje li razlike između cijepljenih i necijepljenih osoba u tom uzorku. Mi, imali smo dovoljno velik broj necijepljenih uh, identičan u postotku kao što je u uh, populaciji uh, Republike Hrvatske i činilo nam se da je to cijepljenje jedan važan element ove cijele pandemije. To se e, proklamiralo kao najbolja zaštita ne, od, e, i najbolji način suočavanja sa tom pandemijom. Zato smo se onda malo usmjerili na e, te razlike cijepljenih i necijepljenih i tu smo u stvari e, ustanovili da se oni po svom profilu ili po nekim karakteristikama e, snažno podudaraju s ovim e, onima koji vjeruju u teorije zavire, ne a ovo nam je bilo jedno važno ponašanje. Pa sad tu mogu samo i dalje uh, ponoviti da je kod uh, ovih koji su cijepljeni uh, taj uh, osjećaj alijenacije ili otuđenosti od društva bio nešto niži, da oni imaju um, Manje su skloni populističkim nekim stavovima, imali su veće razine znanstvene i političke pismenosti, više su vjerovali znanosti i općenito su sve institucije za koje smo ih pitali koliko imaju povjerenja u njih pokazivali veću razinu povjerenja. Ali sad možda kad smo već došli do tog povjerenja pa bi se odmah nadovezala. Ta ispitali smo naše sudionike u istraživanju koliko vjeruju različitim institucijama i organizacijama. I uh, u skladu sa svim prijašnjim istraživanjima naši rezultati su u stvari poražavajući jer ljudi izuzetno niske razine povjerenja iskazuju prema uh, Hrvatskoj vladi, Hrvatskom saboru, Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, Nacionalnom stožeru civilne zaštite, medijima, političarima. To su zaista zabrinjavajuće niske uh, razine povjerenja. Međutim, cijepljeni imaju nešto veću razinu povjerenja od necijepljenih. Prema hmm. političarima i prema, prema... svima A, koji smo svi osim crkve gdje je obrnuto Aha. i osim, ne znam, članova vlastite obitelji, mm -hmm. nekih Koji očekivanih, kojima ima u stvari više. najviše vjerujemo, to su mm -hmm. ono, razine povjerenja. Zapravo je ovo naše istraživanje potvrdilo uh, još jedno istraživanje eurobarometra mm -hmm. o Hrvatskoj mm -hmm. i uh, povjerenju u mediji. Ono što je kod nas prisutno u generalnoj u općoj populaciji je da sve manje i manje E, naši građani vjeruju tradicionalnim medijima, televiziji, radiju, tisku, dok sve više i više e, vjeruju društvenim medijima. I to može biti zapravo jedna e, dosta nepovoljna nepovoljna i zabrinjavajuća tendencija a to je gore za nas kao u hrvatskoj nego u prosjeku europe pa, u, u gore nego u prosjeku europe Znat, da, znatno lošije nego u europi kad uspoređujete za... sa prethodnim pardon kad uspoređujete <laughs> s prethodnim istraživanjima to, znači ta razina povjerenja u institucije pada znači ona nije čak ni postojano niska mm -hmm. nego ide još niž. ja sam samo htjela ilustrirati zapravo kad tak puno govorimo o postocima a onda oni se mogu doimati i zeru abstraktni. Znači mi ovdje kada smo ispitivali povjerenje u razne um, institucije, organizacije, pojedince i tak dalje, znači pitali smo, pitali smo sudionike na skali od 1 do 10 da procijene svoj stupanj povjerenja u odnosu nešto od toga. Mi kad govorimo o nepovjerenje, govorimo o prosječnom 2 ili 3, znači ne o 6 ili 7. A recimo znači, za usporedu možete imati članove da. vlastite da. obitelji, to je prosjek blizu devet. Mm -hmm. ne, što je u redu očekivano i zapravo zdravo. Ne? Ali... Samo kao referentna točka, da, da, a onda imate Hrvatski sabor ili nacionalni stožer civilne zaštite koji ne doseže ni tri. Ne? Bilo bi zanimljivo vidjeti kako se kroz vrijeme, znači kroz mm -hmm. dvije godine mijenjala ta dinamika povjerenja mm -hmm. Pa svakako je padalo, ali da. najveći problem zbog kojeg ja vjerujem da je zapravo Mirjana to tu ispomenula, spomenula je što su to bili donositelji odluka da. i što su to bili ljudi koji su zapravo trebali poučiti. I onda ukoliko imaš takvo jedno temeljno nepovjerenje, izrazito je teško stvarati nekakvu poticajnu klimu za mm -hmm. ma koji postupak. Puno pa, mi se pitanje onda... sad, dame reći ovdje, to je... dakle jedno je koliko su ta, te institucije, ovaj, a i mi znanstvenici ovaj, zaslužili takvo nepovjerenje, svojim ponašanjem a drugo je što su možda mogli napraviti drugačije to je, to je zapravo sistemski problem u hrvatskoj koji postoji ne od jučer postoji zadnjih tridesetak godina nepovjerenje u institucije jer naše institucije nisu dovoljno izgrađene nisu dovoljno dosljedne i to smo vidjeli jako dobro u e, ovoj pandemiji ono što nam je u tom pogledu potrebno je. Ono, ti naši podaci mogli bismo reći vrište za boljim, za boljim institucijama. Ti naši podaci također pokazuju indirektno ako uzmemo da su ovakve teorije zavira, neopravdane teorije zavira zapravo pogrešan odgovor na realne probleme, da. onda možemo vidjeti zapravo da je naše društvo ono koje, u kojem se pojavljuju sve veće i veće društvene razlike, da ljudi osjećaju, izrazit, osjećaju izrazito ne samo nepovjerenje, nego nepravednost uh, ovoga društva. Recimo, uh, i, to je, i to nije vezano samo za danas, nego je vezano i uz 90 Od lokalnih teorija zavjera pitali smo ih, ponudili smo im jednu tvrdnju koju ja uh, stavljam u ovo istraživanje još od 2007. godine, koja ide otprilike ovako. Pretvorba i privatizacija je rezultat uh, tajnog je djelovanja uvba? vlasti i mafije. A, dobro. 62,5% hrvatskih građana u našem uzorku vjeruje. To su, to su ti podaci koji su, koji su konstantni u pet ili šest valova istraživanja od 2007. godine do danas. Ubacili smo jednu novu, novu teoriju zavjere koja je također, koju smo izvukli zapravo iz svakodnevnog vokabulara, koja kaže otprilike ovako, najveći neprijatelji Hrvatske su, on, su veliki Hrvati koji su je organizirano opljačkali s jednom rukom na srcu, a s drugom u našem džepu. Znate koliko ljudi vjeruje u to? Preko 70%. Dakle, nepravda, korupcija, to su sve sistemski problemi ovoga društva koji se ne rješavaju. I naši podaci također pokazuju, kao što sam malo prije rekao, da mi imamo problema sa znanstvenim obrazovanjem, sa uopće, uh, ova emisija je svojevrsna, svojevrsna rijetkost. K, uh, znanjem o tome kakva je uloga uh, znanosti u društvu, kako zapravo znanost kreira uh, vlastito znanje. Medijska pismenost nam je, uh, nam je katastrofalno. Uh, uh, generalno, da ne govorimo o političkoj pismenosti, ja bi tu čak mogao iznijeti teoriju zavjere da među različitim nositeljima utjecaja uh -huh. postoji svojevrsni konsenzus da su im potrebni nekritični građani, odnosno svojevrsno stado koje, je, koje bi trebalo slijediti svoje vođe umjesto da razvijamo zapravo građanski odgoj i građansko obrazovanje. ti je u interesu ne razvijati građansko obrazovanje. Je li to lobisnace? teorija zavjere ili ja ne znam više? <laughs> mi imamo generalno... Mi nama. <laughs> mi imamo generalno zapravo, odnosno mediji, a u tome su kumovali i znanstvenici, zapravo društvene znanosti su kumovali tome kroz cijelo 20. 20. stoljeći da koristimo definiciju teorije zavjere na vrlo ograničen i pogrešan način dakle mi koristimo naziv teorije zavjere kao svojevrsnu stigmatizaciju stigmatizaciju za ljude koji vjeruju u takve interpretacije to je danas lijep način da kažete nekome da je lud odnosno da nije zapravo član zajednice ozbiljnih ljudi tome je kumolo imate knjige koje su napisane upravo o tome o stigmatizaciji putem teorija zavjera međutim postoje teorija zavjera koje su opravdene. Recimo, objasnite mi 9-11 izvan konspiratornog okvira. Nemoguće. Bilo bi suludo. Objasnite mi holokaust izvan konspiratornog okvira. Nemoguće. Nacisti su se urotili da bi napravili ma najveće masovno ubojstvo u povijesti čovječanstva. Slažem se s time, ali postoje... Dakle, često puta kada razgovaramo tako s ljudima, ne, onda oni kažu, ali ima i pravih teorija zavjera. Rekao, nema pravih teorija zavjera. Imaš pravih zavjera. A ovo što ti meni prodaješ je kad mi kažeš ja imam neku ludu teoriju i onda tvoja teorija nema nikakve dokaze. Ja kažem, daj mi bilo šta. Ne, nema, jel su sakrili? Ko je sakrio? Ovi šta su se urotili. Ali rekao, pa ovi drugi znanstvenici. I oni su s njima. Pa rekao, to ti je teorija zavjera čovječe. Ne zato što je to stvarna zavjera, no. nego znači što ti od luto negdje otišao i sad ti braniš tu svoju ludu priču sa još e. većom i većom zavjerom. To je, to je jedna razina, jedna moguća razina istraživanja je li nešto teorija zavjere ili zavjera ili opravdana ili neopravdana. I to je uglavnom do sada bila stvar sudstva, ne zaboravimo da već šest stoljeća postoji mm -hmm. u anglosaksonskom pravu pravni koncept zavjere mm -hmm. i isto tako dobrog istraživačkog novinarstva. Da uh, Woodward i Bernstein nisu razmišljali u terminima teorije zavjere, ne bi nikada otkrili Watergate, na primjer. Mm -hmm. Ali mislim, sve što bi radi više od mm -hmm. jedne osobe je, je nekakva... Dakle, a tajno je to je tako, zavjera. Ali postoji druga, oprostite samo, postoji još jedna druga razina toga. To je kako mi istražujemo nečije mišljenje i kako nečije im, mišljenje ima utjecaj na ponašanje. Dakle, i to je stari sociološki Tomasov teorem koji kaže ako netko vjeruje da nešto postoji, onda će se tako i ponašati. Da. E, pitanje je što je sa zapravo onima koji vjeruju u opravdane teorije zavjera i kakve su njihove karakteristike? Nema opravdane teorije zavjera, <laughs> samo opravdana zavjera, odnosno ovaj... Da ti si spomenula ranije kad smo razgovarali o nešto o tome, uh, upravo tu pričamo, dakle mi čovjeku kažemo da on zapravo nije dovoljno pametan. Mm -hmm. Pa da, mislim, uh, mi to nastojimo izbjegavati i naravno da nije stvar uh, samo u pameti. Puno smo mi tu faktora zahvatili koje smo vidjeli da su povezane s vjerovanjem u teorije zavere. Ne bi se ja sad osrtala posebno na pamet, ali uh, Primijetili smo, odnosno naši su podaci pokazali da e, ljudi koji su skloni i u teorije zavere e, su manje, recimo, znanstveno pismeni, imaju manje povjerenje e, u znanost. E, neka priješnja istraživanja naša su pokazala da su više samouvjereni u ono što, e, u njihove kognitivne sposobnosti i sposobnosti razumijevanja toga što se događa. Ali ja bi se, ako ja, mogu, tu sad... Do... Možeš da, ali me, dakle, kad kažeš da su više samouvjereni, to nije problem sam po sebi. Problem, je, da, u je, problem je ako ste samouvjereni, a zapravo iza toga ne leže neke zaista sposobnosti. Znači, se sjećaš naše, ja sam spomenula priješnjem razgovoru, istraživanje u kojem smo mi pokazali da je ne veliki ali značajan prediktor tog vjerovanja u teorije zavjere je ta bila pretjerana samouvjerenost kod ljudi koji zapravo su lošije funkcionirali na tim kognitivnim zadacima i to je poznati danin krugerov efekt koji kaže da si što lošiji rezultat ima što veću percepciju o tome da si dobar u tim zadacima zapravo pokazuješ ne i što je ta diskrepanca veća samouvjerenje je više i uh, veće I vjerovanje i tuta, u, teorije u teoriju. I onda je tu teorija još nešto, pa sam te prekinao Ma ja sam se htjela nadovezati na nešto drugo, a što smo se spomenjali ovo povjerenje u znanstvenike i zapravo isto ima veze s ovim vjerovanjem u teorije zavjere, to je znanstvena pismenost. Uh, povjerenje u znanstvenike je dio ovog povjerenja kojeg smo mi ispetivali prema različitim institucijama uh, i u skladu s tim, znači, i povjerenje u znanstvenike u Hrvatskoj je izuzetno nisko, uh, niže je kod onih koji više vjeruju u teorije zavjere i niže je kod onih koji su manje cijepljeni i onda često ljudi pitaju pa kako bi mi mogli vratiti to povjerenje u znanstvenike. Ja u stvari bi obrnula malo tu sad priču, na kratko nisam sigurna da mi trebamo uopće znanstvenicima vjerovati. Nije znanost nešto što se vjeruje, ne, to bi bila religija. I sasvim je opravdano postavljati pitanja znanstvenicima, preispitivati na taj način, znanost ide dalje. ne. Ono što e, se drugo pokazalo nama ovdje e, kao značajan prediktor toga su je znanstvena pismenost. Znači, u redu je propitivati znanost e, i u redu je e, Ispričavam se, malo sam se sad... Ne, ne, sve u redu. Dakle, razumijem potpuno što hoćeš reći. Hoćeš, važno, nije važno toliko znanosti vjerovati, koliko je važno znanost prepoznati. da znanost to odgovor, da razumiješ ostale, da je to... I to. taj element znanstvene da. pismenosti je, mislim da nešto na čem isto mi, kao pored građanskog odgoja, pored političke pismenosti, Uza. bismo trebali raditi. Na način da ljudi mogu prepoznati znanost i razlikovati od pseudoznanosti, znanosti, a onda će to povjerenje u znanost se kroz to vjerojatno i vratiti. Ne, jesu to međusobno povezane stvari. Dobro, pitanje za sve. Ti si nešto htjela? Pa za Andreju da se... <laughs> onda ništa, <nično, laughs> <za Andreju. laughs> Da se naveže s a, komentarom i da krenemo sa nekakvim mogućim rješenjima da, za da. ovu situaciju. Ima li tu uopće nekakve pomoći? Um, ima li nade za nas? Da. Pa, o, nadam se da ima nade, nije baš znanstveni odgovor. Nadajmo <laughs> se. Puno je bilo istraživanja koja su na različite načine pokušavale pokušavala nekako hvatati teoriju zavjere u nastanku, utjecati na nju, pomoći ljudima da usvoje možda neke strategije ili znanja koja će im pomoći, ali da na možda kvalitetan način opovrgnu ili prihvate nešto što nazivamo teorijom zavire. Nažalost, ne mogu reći da, a mogu me Mirjana i Nebojša nadopuniti, da postoji neki uvriježeni način na koji bismo to radili i neki izuzetno uspješan način. Ja bih rekla da je siguran, ali vrlo polagan put ovo što je Mirjana spomenula, a to je u u znanost, u obrazovanje o znanosti, da se nauči prepoznati znanost, da se nauči razumjeti što znači kad smo dobili jedno istraživanje koje pokazuje suprotne rezultate od nekih koji su do sad uvriježeni i češće ih je, na koji način to onda uklopiti u samo nekakvu dinamiku znanosti i slično neke stvari, odnosno na nekim istraživanjima, prethodima koja ćemo i mi temeljiti naš eksperiment u kojem ćemo pokušati djelovati na teorije zavjere, pokušati zapravo ono što je naša nakana zapravo pokušati pokazati, pokušati osvijestiti proces toga. Kako mogu različita tuđa mišljenja ili postupci utjecati na oblikovanje našeg vlastitog razmišljanja? Evo to. Evo, se mogu da ne, ne otkrijem previše. Više, da, nemoj ono previše one. na sudionici, možda gledaju, ali. Evo, malo ih vi nekako. E, ne, pa kao dobre strategije su se pokazale one koje čovjeka stavljaju u cipele ono kako bih htio takve mm -hmm. dezinformacije širiti. I onda, na primjer, ako zamislite da ste u ulozi nekoga kako bih htio dizati paniku ili kako bih htio potpuno umanjiti problem ili kako bih htio skupiti što veći broj pratitelja Pratitelj. na društvenim mm -hmm. mrežama, ako krenete na taj način razmišljati, takvi kratkotrajni trenizi su se pokazali kao dobri, u je ono detektiranju mm -hmm. Šta jest lažna vijest, a šta nije lažna vijest. Ne, to su neke od intervencija, ali one. Čuo sam za neke radionice koje su novinari radili, mm -hmm. upravo to tjerali e, su ali. Klince da rade ovaj, da izmisle lažnu vijest news, ne? i oni su kasnije puno bolje prepoznavali lažnu vijesti, možda bi to u školi trebali raditi. Hvala vam puno Zvaka. na gostovanju Ove, i nadam se da ćemo se još viđati često na nekim drugim ovaj, hoćemo, mjestima hoćemo. i medijima. Hoćemo, a sljedeći put ćemo vidjeti za tjedan dana. Pa, nedavno smo saznali da je Nobelova nagrada iz medicine i fiziologije dodjeljena za istraživanja genoma iz umrlih hominida i istraživanja ljudske evolucije i upravo o tome govore Marko i Martina. Zakon. Ako ste propustili neke od naših emisija, pogledajte ih na HRT HR u i na našem YouTube. -u, a komentare ove ja se nadam da će ih biti dosta. Ostavite na našem Facebooku i na Instagramu. I to je to. Vidimo se. Doviđenja.